Hrvatski suverenisti su za zajedništvo, zajedništvo svih domoljubnih kršćanskih suverenističkih snaga odnosno svih političkih snaga koje se slažu s ovim jasnim načelima, svih snaga. Svi oni koji nisu za zajedništvo, narod će ih kazniti, hrvatski narod će ih kazniti, a to se pokazalo i za protekle europske izbore, da oni koji nisu bili za zajednički izlazak, da su bili kažnjeni. A narod će opet nagraditi one koji su za zajedništvo. Beskompromisno zajedništvo, ne uhljebljivanju, ne foteljama, da jednom zajedništvu, da onome što želi hrvatski narod. Svako ko je protiv zajedništva isključivo je za ono što se trenutno događa u hrvatskoj politici, isključivo je za ovu političku agendu HDZ-a i SDP-a. I jedino HDZ-u i SDP-u odgovara da se ne stvori snažna alternativa u ovom dijelu političkog spektra. Međutim, po prvi put hrvatski narod će imati priliku, mogućnost glasovati za jednu pravu, domoljubnu, suverenističku, kršćansku alternativu. I hrvatski narod će to znati iskoristiti. Danas ćemo govoriti o rebalansu proračuna. Evo ja ću malo prejudicirati prije same rasprave, jer je jako važno da hrvatska javnost ovo čuje nekoliko puta. Nekoliko puta sam istaknuo s ove govornice da se Europska unija raspala. I stvarno se raspala. Imamo ponovno uspostavljene granice, svako gleda samo sebe, ne postoje više europske solidarnosti, a hrvatska država je od Europske unije dobila kao pomoć do sada 0 kuna. 0 kuna. I sad ja ovdje pozivam gospođu Pusić, gospodina Bačića i ostale da me demantiraju. Prijedlog rebalansa proračuna ovdje jasno kaže, plan prihoda je bio 18 milijardi 756 milijuna kuna za 2020. godinu. Govorimo o pomoći iz inozemstva, darovnicama od subjekata unutar općeg proračuna. A sada rebalansom imamo 500 milijuna kuna manje. Ne samo da nam Europska unija nije pomogla, nego nam odnemaže. Onda kad nam je najteže, izostala je, nestala je europska solidarnost. Samo pitanje je li uopće postojala. Ja ću reći sa jednom velikom sigurnošću, nije ni postojala, a sad se i razotkrila. Sad se razotkrila sva politika Europske unije. I jedva čekam da nam dođe tu ministar Marić i neka nam brani ove brojke, neka objasni zašto u vrijeme najteže krize, najteže gospodarske krize za hrvatsku državu, koja možda je teža od ove krize koju smo imali u Domovinskom ratu, Europska unija nije našoj državi Hrvatskoj pomogla, nego je odnemaže. Ali bez obzira na ove brojke i sve, HDZ je odlučio ići se na izbore. I super, hrvatski suverenisti i partneri jedva čekaju. Jedva čekaju da se skine ova jedna prešutna koalicija SDP-a i HDZ-a, ali javna hrvatsko-srpska trgovačka koalicija s vlasti. Jedva čekaju. Međutim, jako je interesantno kako je gospodin Capak, Beroš, gospođa Markotić, do prije par dana su govorili da je bio terorist onaj koji izlazi na ulicu, a u samoizolaciji je. A jučer čujemo fantastične izjave, za ne vjerovati, da se može izaći na biralište ako se nosi maskica. Je li ovdje neko lud, ima li amneziju ili je bio terorist? Dakle, mi smo mjere za obuzdavanje epidemije koronavirusom uveli nakon izbora u HDZ-u, jer je trebalo te izbore završiti, a zaključit ćemo sa mjerama u onom trenutku kad Andrej Plenković procijeni, bez obzira na zdravstvenu situaciju u državi, da mu to odgovara jer može ostvariti dobar izborni rezultat. I na koncu samo 2-3 riječi o onome, o jednom sektoru koji je u rukama HNS-a, a radi se o školstvu. Ljudi moji, ovo što gospođa Divjak radi, ovo nema niti u rubrikama vjerovali ili ne.